Stigli smo do trećeg dana mundijalske najave po grupama za Katar 2022. Kada vi ovo budete gledali, turnir će već početi i već će biti odigrana prva utakmica između selekcija Katara i Senegala u grupi A. A mi smo se prebacili u onu drugu, mnogo kvalitetniju polovinu žreba i danas ćemo se baviti grupama E i H, dakle onim grupama u kojim nema predstavnika bivše Jugoslavije, tako da je prilika da se upoznamo sa nekim timovima koje već jako dobro znamo, kao što su Belgijanci, Nemci ili Portugalci, ali i da vidimo šta to nudi Istočna Azija za ovaj turnir i šta nam još zanimljivo stiže sa drugih meridijana. Uživajte u tome. Priču počinjemo grupom E i to ekipom koja je najtrofejnija od svih o kojima ćemo danas pričati. Nemci su 4 puta bili šampioni sveta, u kontinuitetu su najbolja svetska selekcija, čak imaju bolji kontinuitet, više polufinala nego reprezentacija Brazila, iako imaju 2 nastupa manje. Nastupali su kada god je to bilo moguće, samo nisu igrali 30. kada skoro pa niko iz Evrope nije otišao i 50. kada su bili pod suspenzijom kao vinovnici Drugog svetskog rata. Nemačka reprezentacija je proživjela dosta traumatičan period na kraju prošlog i na samom početku ovoga veka, koji je prošeran nekim jako dobrim rezultatima, osvajanjem Euro 96 i finalom svetskog prvenstva 2002. ali su generalni rezultati bili jako loši i valjda je dno dosegnuto 2004. kada su na Evropskom prvenstvu u Portugalu uspeli da uzmu samo 1 bod protiv ekipe Letonije i bez 1 pobede je završena na 3. mesto u takvoj grupi, dakle bez plasmana u dalje takmičenje. To im je bio 2. euro u nizu gde nisu prošli grupu i na to je reagovano na vreme onim čuvenim Bundesliga reportom iz 2000. godine, kada je postavljen osnova za ono što će nemački fudbal učiniti u prvih 20 godina ovoga veka. Jurgen Klinsmann je preuzeo reprezentaciju za Mundijal 2006. kada su Nemci bili domaćini i kao asistenta uzeo momka kojeg mi sada jako dobro znamo pod imenom Hansi Flick. Flick će ostati na 5 sledećih turnira, 3 svetska i 2 evropska prvenstva. Asistent dvojice selektora Klinsmanovi Jogi Leva i na svih tih 5 turnira Nemci će stizati makar do polufinala, a celu priču krunisaće osvajanjem titule svetskog prvaka 2014. posle 24 godine čekanja. Na taj način Hansi Flick se oprostio od reprezentacije zaista onako slavno. Jogi Lev je ostao na klupi još 3 turnira, ali to nije bila dobra ideja i generacija je počela da gubi konce, neke od igrača su već tada kao Šonštag i Relan prirodno odlazili u penziju, takođe Miki Klose. Sa druge strane, neki od igrača su prerano sagoreli, pre svega Mesut Ozil, legitimni kandidat da u nekoj budućnosti bude čak i osvajač zlatne lopte, kako je izgledalo tamo 12. 13. 14. a onda ni senka tog igrača, već samo koju godinu kasnije, u kasnim 20-ima. I došlo je vreme da se Jogi Lev skloni posle 3 loša rezultata, gde su Nemci još 2016. ispali prerano, čini se, iako su stigli do polufinala, ali je tada delovalo da mnogo više, i onda su 2018. ispali u grupi, a 2020. već u osmini finala Euro i došlo je vreme za seču. Lev je otišao, Hansi Flick je doneo nove ideje i nove planove. Reprezentacija koju on vodi na svetski šampionat 22 je reprezentacija koja deluje veoma podmlađeno, a na putu je da bude još podmlađenija i generalno se očekuje da će Nemci pik imati 24. kada budu domaćini Eura, nakon nekoliko neuspešnih turnira kod kuće, nakon relativno neuspešnih polufinale jednog šampionata, evropskog ili svetskog, nije neuspeh, ali za jednu zemlju kakva je Nemačka, to ipak se ne može računati kao dobar rezultat. Znate sami da su 70-ih kod kuće osvojili i Euro i Mundijal i očekuje se mnogo od njih tada. Ovo je možda malo prerano za ono što nas čeka, ali ono što možemo da zaključimo na osnovu svega što se sa Hansijem događalo do sada, on je od 16 utakmica na klupi izgubio samo 1 i to je onaj leipziški duel sa Mađarskom kada su poraženi 1-0, jedna vrlo čudna utakmica u Ligi nacija gde su Mađari generalno briljirali. Međutim, ono što je malo problem Nemačke je što protiv tih najjačih ekipa nije uspevala da pobeđuje, kontinuirano igrala nerešene utakmice i sa izuzetkom one eksplozije protiv Italije, kada su za manje od 40 minuta dali svom najtežem protivniku kroz istoriju čak 5 golova, Nemci nisu dobili niti jedan meč protiv tih favorizovanih timova i nisu na kraju uspeli ni da budu u realnoj konkurenciji za završni turnir Lige nacija. I to je ono što je veliko pitanje pred nemačkim timom. Dakle, Nemci su svakako jedna od najjačih selekcija na svetu, svakako veliki favori da prođu dalje, ali da li će moći da pobeđuju kada dođe do eliminacija? Pošto Nemci imaju veoma, veoma težak raspored, ne samo da u grupi imaju Špance, dakle još jednog legitimnog kandidata za titulu, već se odmah ukrštaju sa Belgijom i Hrvatskom. Belgijom koja možda više nije na onom nivou na kojem je bila 18, ali i dalje izuzetno jak tim, a sa druge strane Hrvatskom koja je jedna od njihovih crnih mačaka, dakle najjači predstavnik Balkana, a Balkan generalno ostvaruje po pravilu protiv Nemaca dobre rezultate, što su pobede Hrvata, Bugara i Srbije pokazali u prethodnih 30 godina. I kada se sve to zna, pred Nemcima je zaista izazovna situacija. Međutim, s obzirom na sistem takmičenja, znamo kako su Hrvati prošli kroz seriju nerešenih rezultata do finala. Nerešeni rezultat uz dobro izvođenje penala, znamo da su Nemci u tome jako dobri tradicionalno, bi trebalo da bude sasvim dovoljno da reprezentacija stigne dalje, tako da je jako teško proceniti gde je limit ove reprezentacije. On može da bude u osmini finala, može da bude na samom postolju i da postanu šampioni sveta. Ova reprezentacija liči na Bayern više nego i jedna do sada. Bayern je uvek bio naravno osnova reprezentacije Nemačke, ali je posle onoga perioda kada je to bilo pola-pola Bayern Dortmund, ova reprezentacija baš Bayernovska, ne samo da ima 7 članova kluba, nego i nekoliko bivših fudbalera, od kojih Zule koji je otišao ovoga leta tek iz Bayerna, Goetze koji je bio u Bayernu u doba kada je osvajao titulu svetskog prvaka i postigao taj gol za posljednju titulu šampiona, i što je najbitnije, dobar deo tih igrača će biti starteri i oko njih će se mnogo toga vrtiti u ovoj nemačkoj reprezentaciji. Ako ne starteri, onda svakako među onih 15-16 igrača koji će se pojavljivati od starta na različitim utakmicama, jer će Flick sigurno rotirati. Što se tiče ovoga tima, on malo podsjeća na standardnu Nemačku i na standardni Bayern i po stilu igre i po formaciji, zahvaljujući tome što igraju 4-2-3-1, zahvaljujući tome, mislim na Flicku Bayern, zahvaljujući tome što im je gegenpressing apsolutno osnovna odrednica, dakle tim koji jako brzo uzima loptu nakon što je prethodno izgubi, ima fantastičnu tranziciju i to nikada nije bio problem. Međutim, razlika između ovoga tima i onoga tima koji je Jogi Lev vodio u svojim završnim godinama, jer su Nemci uvek se trudili da sve to rade i da drže loptu dugo i da protivniku vrlo rano je oduzimaju, jeste što je ova ekipa deluje opremljenije da slama protivničke duboko postavljene odbrane. Lev imao katastrofalne probleme sa tim i sa branjenjem tranzicije i to ga je unakazilo na svetskom prvenstvu, kada je u grupi sa mnogo slabijim timovima od sebe na kraju završio na poslednje mesto zbog poraza od Meksika i Južne Koreje. Ovoga puta je teško zamisliti da to može da se desi. Jedan od razloga zašto su Nemci bolji sada jeste što igrom kompletno rukovodi Joshua Kimmich, čiji je passing range neverovatan i koji ima onaj čuveni quarterbackovski pas kada prebaci protivničku odbranu koja stoji na 18-20 metara. Dakle, morate da budete ekstremno precizni gde šaljete loptu, a on je u tome zaista specijalista i zahvaljujući tome Nemci mogu da stvaraju i protiv duboko postavljenih rivala dobre šanse. Drugi jako bitan razlog to je što na ovom turniru postoji nekoliko bočnih rešenja koje nisu bila na prethodnom, pre svega starteri na krilima, a to su Gnabri i Sané koji su preskočeni za prethodni turnir, ovoga puta će debitovati na mundijalu i radi se o fudbalerima koji su u driblingu u stanju zaista da protiv rivala visoke klase stvore razliku i da uđu u priliku, a takođe imaju osjećaj da se ubace iz drugog plana i da iskoriste te Kimmihove pasove. Treća stvar koja je bitna, to je uloga Jonasa Hoffmana koji će gotovo izvesno biti startni desni bek u mnogim utakmicama. Jeste činjenica da Hoffman zapravo i nije bek. Hoffman je igrač koji igra na krilu, ima istoriju igranja na mestu second strikera, ima istoriju igranja na mestu centralnog veznog, tako da će ta njegova polivalentnost mnogo značiti i donositi još jedno bitno i spretno telo u završnicu nemačke reprezentacije. Sa druge strane, nema tima Wernera koji nije poznan za ovaj turnir, ali zato ima Havertza i Müllera, dva fudbalera izuzetne inteligencije od kojih se očekuje da svojom inteligencijom pomognu da unutar protivničkih 25 metara mnogo bolje kruži lopta nego što je to radilo u prethodnom periodu. Znate i sami da je Müller kod Leva, a i kod nekih Bayernovih trenera, malo bio gurnut u stranu, ali da ga je Hansi Flick vratio i da je zauzvrat dobio neverovatne zaista brojeve, da je Müller bio jedan od najboljih igrača na planeti što se tiče golova i asistencija po utakmici. Još jedan takođe bitan faktor to je da su Nemci konačno našli posle 8 godina opciju za razaranje protivničkih vrata kada ništa drugo ne radi. Godinama su Nemci uvek imali tu nekoga moćnog napadača kao što je bio Gomez ili Klose. Sada su pronašli to rešenje u Niklasu Füllkrugu koji je imao fantastičnu sezonu u Cvajti sa Werderoma, onda je jako dobro počeo i u prvoj Bundesligi i delo je kao da je u stanju da kada je potrebno na posljednjih 15-20 minuta bude tu i da svojom spretnošću u 16-tercu, snagom i sposobnošću da primi i odloži loptu može mnogo da pomogne reprezentaciji. Jako je bitno što je on sve te svoje najbolje rezultate ostvarivao u situaciji kada je bio član napada sa dvojicom, što znači da neće Nemačka žrtvovati za njega nekog od napadača, nego će jedan od ovih momaka biti odmah pored njega, da je navikao na kombinatoriku, što će mnogo pomoći. Nemci takođe imaju na klupi nekoliko mladih, super talentovanih igrača, Adeyemija i Mukoko. Videli smo kako je Mukoko krenuo u svoju seniorsku karijeru, radi se o tinejdžeru. Adeyemi takođe fantastičan, eto, i u drugom klubu, i da nije imao povredu u Dortmundu, verovatno bi imao i bolje brojeve pred ovaj početak sezone. Biće interesantno vidjeti koga će izabrati za vezni red Flick od samog početka, s obzirom na to da ima razne opcije u vidu Gündogana koji ima jako dobru defanzivnu svest, Goretzke koji može mnogo da pomogne. Napad u Gündoganu reprezentaciji će sigurno igrati mnogo defanzivnije nego što igra u ekipi iz Manchestera, u Manchester City-u, gde je on često ta opasnost iz drugog plana gde postiže mnogo golova. Sve u svemu, vidjet ćemo kako će se Nemci prilagoditi. Oni će krenuti za 4-2-3-1, ali verovatno kako bude turnir odmicao, sve češće se će koristiti na beku nekoga od štopera. Znate da je Klosterman, recimo, po tome poznat što formalno igra na bočnoj poziciji, a onda se uvlači u sredinu, kada će Nemci pokušavati da sačuvaju malo više svoju odbranu i da sprečavaju protivničke kontre, koje jesu najveće protivničko oružje koje može da im zasmeta. Sve u svemu jedna reprezentacija sa potencijalno vrlo visokim plafonom, ali reprezentacija koja bi mogla da zastane već u osmini finala, s obzirom na to da imaju dosta neprijatan žreb. Žebi za ovaj turnir već u grupi upario timove koji su osvojili veliki broj trofeja u posljednje vreme, sve između 1908. i 1914. jer sa Nemačkom u grupi igra i reprezentacija Španije. Španci su vekovima bili veliki underachieveri od svih ovih velikih nacija sa velikim ligama i sa velikim klubovima. Jedini ništa nisu mogli da osvoje, čak su i Francuzi uspevali da osvoje, Španci su ostali na onom jednom trofeju iz 64. godine sa onog skraćenog eura koji su mnogi bojkotovali, čak što Sovjeti nisu hteli da igraju protiv njih na kraju u završnici. Dakle, skoro pa ništa, sve do trenutka kada španski fudbal kompletno menja strukturu, otprilike isto kada i Nemci, možda čak malo pre Nemačke, su krenuli francuskim uzorom, dakle podvukli liniju, promenili način na koji rade, stvorili ogroman broj kvalitetnih trenera, iz toga je izašlo mnogo fudbalskih škola, iz fudbalskih škola je izašlo mnogo talentovanih fudbalera, a u toj masi probili su se oni najbolji. Imali su i sreće jer se zaista u La Masi stvorila jedna neverovatna generacija fudbalera, među kojima su ogromna većina bili domaći. Naravno, bilo je bisera kakav je Leo Messi koji igraju za druge reprezentacije, ali u onoj slavnoj Barceloni 9. do 11. Gvardiolinoj, kada su dva puta osvojili titulu šampiona Evrope u 3 godine, većina igrača domaćih su bili Španci, igrali su za reprezentaciju i tada, i to jeste jedan od razloga zašto je reprezentacija tako dobro funkcionisala, zato što je često izgledala kao tim, jer su praktično izlazili na teren sa velikim brojem i barsinih i realovih igrača koji naravno svake nedelje treniraju zajedno. I To je zastalo dramatično 2014. onim čudesnim ispadanjem Španije u grupi, kada su nastavili seriju loših rezultata svetskih šampiona, koja je već pre toga postojala u vidu Francuske, u vidu Italije, a kasnije se i nastavila sa Nemačkom. Španci su ispali u tada, doduše, jako teškoj grupi sa Čileom i selekcijom Holandije, ali niko nije očekivao toliki raspad i dugo im je trebalo da se vrate, praktično tek na ovom Euru prošloga leta uspeli su da stignu do polufinala i da ponovo istaknu kandidaturu da se plasiraju samo završnicu. Šta je bio španski problem? Španci su zadržali vrhunsku tehniku, jer one neće nestati, naravno. Drži loptu, ali ne uspevaju da ugroze gol protivnika. Dakle, vrlo sličan problem koji je imala i Nemačka. Dakle, dug posed lopte u protivničkoj trećini, ali kao da su bili bez zuba, kao da su bili bez načina da ugroze protivnički gol, i tu su Španci i dalje u problemu, jer ne uspevaju da urade ono što Nemci mogu, a to je da postignu na jednoj utakmici veliki broj golova, čak ni protiv mnogo slabijih reprezentacija od sebe. Međutim, Španija sada ima jedno jako bitno oružje, kao i Nemačka. Doveli su dobroga selektora, doveli su selektora u koga igrači ekstremno veruju, selektora koji je fanatik prema fudbalu, selektora koji je sa ekipom Barcelone u Barceloni napravio onu posljednju super generaciju, koji je uspeo da pomeri tri neverovatna ega u MSN3, u Mesija, Suareza i Neymara, i da napravi od njih šampione Evrope 2015. i ekipu koja je poslednja delovala kao da je super dominantna u španskom fudbalu, pre nego što će Real potpuno preuzeti kontrolu. I Luis Enrique je zaista poseban po tome što od kada je seo na mesto selektora apsolutno nikoga ne tretira drugačije od onoga što on želi, apsolutno niko nema zagarantovano mesto, apsolutno nema brojenja koliko ko ima igrača, pa da svako ima svoje predstavnike. Otišao na Euro bez jednog realovog igrača, sada će na Mundial odvesti dvojicu, ponovo je zvao više barsinih fudbalera nego što se očekuje. Sad Enrique ima iskustvo i iz jednog i iz drugog kluba, ali je on iz Reala prešao u Barsu i čini se lepše godine proveo u Kataloniji, tako da tu malo ima i logike, a opet ima veze i sa načinom na koji igra njegova reprezentacija, jer znamo i sami da je Real vrlo često igrao reaktivan fudbal, a Barcelona igra taj fudbal sa mnogo poseda, sa loptom u protivničkoj trećini i ogromnim brojem igrača, kako on želi da njegova španska reprezentacija funkcioniše. Za ovaj turnir on je napravio jedan zaista neverovatan sklop sa malo igrača koji su u primu, a da su veoma bitni, sa nekoliko predstavnika one stare slavne generacije kao što su Busquets i Alba, koji su ovenčani trofejima, ali i sa velikim brojem zvezda budućnosti, Pedrijem, Gavijem, Ansom Fatijem, Pinom, mlađim bratom Williamsom. Dakle, gomila fudbalera koji bi mogli da u sledećih 10 godina budu nosioci reprezentacije. Neki od njih su se već i tekako istakli, naravno u klubskoj sceni su se svi ovi momci već istakli, ali su se neki istakli na reprezentativno, pre svega Pedri, koji je bio jedno od otkrivenja prošlog mundijala. Nije da nismo znali šta je Pedri, ali da će u tako mladim godinama na taj način gospodariti terenom i biti možda i ključni igrač da španska reprezentacija stigne u polufinale, to je zaista bilo jako, jako lepo videti od jednog mladog igrača. Ono što je sigurno to je da je Španija napravljena tako da su svih 11 igrača sposobni da barataju loptom. I s obzirom na to da imaju veliki broj golmana na raspolaganju, kvalitetnih, Španci pod Enrikeom ne koriste golmane koji su dobri shot stoperi, već samo golmane koji su u stanju da igraju nogom, i onda su ostali bez dve, možda i najveće golmanske zvezde koje imaju u vidu Kepe i u vidu Davide De Gea, ali su zato poveli na turnir 3 golmana koji znaju da igraju nogom veoma dobro. Unai Simon, koji je standardna varijanta već neko vreme i prvi izbor godinama već, ali tu su i dva igrača koja su još ekstremnije u tome. U pitanju su Robert Sanchez i David Raja, golmani Brightona i Brentforda, dve najanalitičkije i najpametnije ekipe u Premier ligi, i nije slučajno što se to dogodilo. Ispred njih će takođe biti fudbaleri koji su bolji kao kontroleri lopte nego kao defanzivci, pre svega mislim na Erika Garciju, koji vrlo često i u Manchester City i u Barceloni bio direktan problem i u bitnim utakmicama su kroz njega postizali golovi. Tu će zanimljiva biti dinamika kada Španija bude igrala sa Nemačkom, s obzirom na to da je Garcia i sada na utakmici između Bayerna i Barcelona bio momak kroz koga su prolazili kao autoputem, ali opet da bi se postiglo ono što Španija želi, jako je bitno imati igrače koji su sigurni na lopti, a on u tom smislu mnogo pomaže. Ispred defanzivaca Španija ima ogroman broj fudbalera koji su u stanju da budu rotirani, ali ono što jeste sigurno to je igraće sa veoma zgusnutim veznim redom, gde će se vrlo često dešavati da se bekovi povlače sa bekovskih pozicija i uvlače u sredinu, dakle ono što je i Guardiola radio u celom prethodnom periodu, još i u Bayernu i pogotovo sada u Manchester City-u, i da će na taj način pokušavati da prave viškove. Uloga Alvara Morate, koji je Enrikeov napadač izbora već jako dugo i jako ne daje previše golova, je jako važna, zbog toga što je Morata izuzetno inteligentan igrač, igrač koji mnogo ostvari i bez lopte. Morata možda promaše zicer ili dva, ali to koliko on prostora ostavlja svojim igračima jeste jako bitno, s obzirom na to da je Španiji, baš kao i na Euro 2021 i na utakmicama kvalifikacija za to takmičenje, jedna od omiljenih tehnika stvaranja prilika jeste opterećivanje jedne strane. Morata odvuče odbranu na jednu stranu, akcija se dešava tamo, lopta dođe do beka i onda naglo se prebaci pas na suprotnu stranu ka usamljenom krilu, i to posebno dobro funkcioniše kada Alba ili neko od centralnih veznih prebacuje loptu na desnu stranu ka Ferranu Torresu, koji ostaje jedan na jedan sa protivničkim defanzivcem ili čak sa golmanom, zato je Ferran Torres toliko disproporcionalno bolji strelac i ostvaruje bolji učinak u reprezentaciji nego oba kluba u kojima je igrao u prethodne 2-3 sezone. Ono što jeste bitno kod španske igre, to je gegenpressing, kad god protivnik dođe do lopte, ogromnim brojem fudbalera pokušavaju da ih zatvore i da stignu do lopte što je ranije, što je sa druge strane logično, s obzirom na to da im je odbrana podešena da napada, nisu toliko dobri u odbrani jedan na jedan i u onim bazičnim odbranbenim veštinama, i zato je za njih važno da što manje puta protivničke ekipe stignu do njihovog 16-terca i uspeju da ih ugroze. Španija generalno uguši protivnika, drži loptu skoro sve vreme, oni su tim koji ima jasnu kandidaturu da budu ekipa sa najvećim posjedom lopte na turniru. Biće jako interesantno vidjeti kako će se snaći ovde. Raspored im je težak, gotovo da su izvesni za drugu fazu, ali posle toga je zaista sve velika lutrija. Vrlo lako može se desiti da nalete na Hrvatsku, sa kojom su igrali onaj veliki klasik na Euro prošle godine, ili na selekciju Belgije, tako da može se desiti da ispadnu već u osmini finala, ali opet uz malo sreće mogo bi malo i da im se otvori raspored i da stignu veoma, veoma daleko. Kada smo pričali o tome kako je raspored za ovaj turnir vrlo neravnopravan, uglavnom smo se fokusirali na onu čuvenu podelu koju sam od samog početka forsirao, to je 14 dobrih i 18 ostalih timova, i na to kako u prve tri grupe je samo po jedan dobar tim, u ostalima po dva, osim u grupi G, gde su tri zaista dobre reprezentacije, gde od svakoga možete da očekujete mnogo i gde jedan mora odmah da ispadne, i ne bi bilo i ne može da bude iznenađenje jer ne mogu 3 u 2, ali u ovim svim ostalim grupama možete da očekujete tačno koje će dve proći. Međutim, vidjet ćete ovde makar dve azijske selekcije koje su u današnjem rasporedu su po kvalitetu mnogo iznad onih selekcija koje predstavljaju taj kontinent u prvom delu, bar većine u prvom delu žreba, i velika je šteta što je selekcija Japana za ovaj turnir dobila grupu sa Nemačkom i Španijom, gde će morati da napravi veliko čudo već u prvoj fazi da bi uspeli da stignu do druge. Japanci su tim koji je do 90-ih bio u dubokom drugom planu, međutim od 98. kada su debitovali, igrali u onoj čuvenoj grupi sa Argentinom, Hrvatskom i Jamajkom i završili sa 0 bodova, oni su stalni učesnici mundijala, i ne samo to, nego su za razliku od ostalih azijskih selekcija uspeli da ostvare neku vrstu kontinuiteta plasmana dalje, jer Japan je stigao do druge faze i 2002. i 2010. i 2018. Dakle, i kod kuće, i na neutralnim terenima, i u Evropi, i u Africi, i mogu sa sigurnošću da računaju da će u godinama koje dolaze takođe da nastave da predstavljaju Aziju na najbolji mogući način, jer su oni generalno Koreja imala taj, Koreja ima dve bitne stvari, a to je kontinuitet 10 turnira u nizu i taj plasman u polufinale, ali nema ni izliza taj kontinuitet prolazaka kao Japanci, tako da su Japanci generalno najbolja azijska selekcija u ovom veku, jer konstantno prete makar ili prolaze dalje iz grupa. Ovoga puta će im to biti jako teško, ali samo zbog toga što su im protivnici ovoliko jaki koliko jesu. Jer Japan je doveo na ovaj mundijal jednu izuzetno jaku selekciju za svoje standarde i za standarde Azije, ekipu koja ima čak 15 igrača u 5 najjačih evropskih liga, od čega 8 u Bundesligi, već godinama gledamo Japance u Bundesligi, ali takođe i mnogo fudbalera koji nastupaju u ostalim jakim ligama i u dobrim klubovima u Evropi. Oni sada već imaju i nekoliko ekipa koje onako skupljaju Japance na veliko i bude ih po 4-5 u timu. Imamo ovde u Belgiji ekipu Centraudena gde su Japanci vlasnici i glavni sponzori i zahvaljujući tome mogu da gledam i neke od legendi reprezentacije, bivše šampione Engleske i Nemačke u timu, ali takođe i momke od kojih se očekuje da budu reprezentativci na ovom turniru i na turnirima koji dolaze. U ovom trenutku Japan može da računa na nekoliko zaista iskusnih fudbalera kao što su Yoshida, Nagatomo, Sakai i Endo, uglavnom u toj defanzivnoj polovini tima na kojima se bazira odbrana, ali takođe i na veliki broj talentovanih fudbalera na sredini i u napadu, uglavnom Minamino, Kamada, Mitoma, Asano, koji su svi od sredine 20-ih pa mlađi. Tu je takođe i Tomiyasu koji igra u odbrani, znate i sami u ekipi Arsenala, ali koji takođe spada u tu mlađu generaciju, dakle podmlađena je ekipa, a trešnica na celu tu priču je najtalentovaniji japanski fudbaler Takefusa Kubo, koji je ofanzivni igrač i koji je prošetao se malo kroz španski fudbal i dalje pod ugovorom sa Realom i pre ili kasnije će sigurno zaigrati za kraljevski klub. Ono što je bitno za ovaj turnir, Japan ima novog selektora koji ga je preuzeo prošloga leta, radi se o Hajimeu Moriyasu, koji dobro poznaje reprezentativce zbog toga što je bio asistent na prethodnom turniru i bio je blizu A selekcije još od 2017. ali njegova glavna dužnost od 17. do 21. bila je da vodi U23 tim Japana, da ga sprema za olimpijske igre u Tokiju, gde su Japanci imali velike ambicije, oni su stigli tu do polufinala, na kraju su izgubili meč za treće mesto i za medalju od selekcije Meksika koji su prethodno pobedili u grupi, ali su pokazali na turniru da su u stanju da pobeđuju neke mnogo jake selekcije, praktično su zbrisali Španiju u grupi i taj tim je dao dvocifren broj fudbalera za ovu reprezentaciju, s obzirom da su neki od ovih super iskusnih bili u onoj kvoti od tri starije igrača koji smeju da nastupaju, a gotovo svi ovi mlađi su se nalazili u ekipi. Blue Samurai je sa ovim selektorom jako, jako direktan tim koji igra kratkim pasovima, ali jako brzo osvaja teren, često pokušavaju da izazivaju protivnički pressing koji bi im kasnije otvorio prostor za leđe protivnika i onda koriste svoje izuzetno brze igrače. Imali ste priliku da vidite koliko je brz Takuma Asano dok je igrao u ekipi Partizana. Igraju sa dva holdera i to je jako, jako bitno za japanski stil igre, taj njihov 4-2-3-1 sistem, zbog toga što su bekovi izuzetno visoki, visoko pozicionirani na terenu i njihov rani build-up funkcioniše kroz taj kvadrat ili zapravo neku vrstu trapeza koje čine dva štopera i dva holdera, dva defanzivna vezna igrača kojim oni kreću u utakmicu, odnosno u napad. Na protivničkoj polovini Japanci često rade ono što radi i selekcija Španija, to je opterećuju jednu stranu i onda naglo prelaze na jedan na suprotnoj strani i to bi moglo da bude jako opasno za protivničke selekcije s obzirom na broj japanskih fudbalera koji su opasni pred golom. Što se tiče odbrane, japanska reprezentacija je izuzetno agresivna, izuzetno aktivna u svakoj fazi napada protivnika, dakle kreću odmah sa visokim presingom, ali gde god da se lopta nalazi na terenu, japanske defanzivci igraju izuzetno agresivno, što naravno može biti opasno protiv ovih kvalitetnijih selekcija kao što su Nemačka i Španija, koje su otporne prema presingu i gde mogu da primaju primaju golove, ali generalno japanski tim je tim budućnosti i ukoliko budu našli dobro rešenje za zamenu ovih igrača iz odbrane, dakle da se Tomiyasu priključi još nekoliko igrača mlađe generacije na tom višem nivou fudbala, napred definitivno neće imati nikakvih problema, dakle od centra na gore, ogroman broj talenata koji mogu sledećih 6 do 8 godina da igraju za nacionalni tim. Japan bi u narednom periodu mogao da bude sila i u Aziji, ali relevantan faktor na svetskom tržištu. Njihov problem za ovaj turnir jeste u tome što će morati, ako hoće da prođu dalje, morati da skinu jednog od dva velika favorita, a onda posle toga idu na, verovatno, Belgiju ili Francusku, što je zaista veoma teško zamisliti da japanska selekcija može da prođe. U krajnjoj liniji imali su iskustva i sa jednima i sa drugima do sada na mondijalu i nisu ih pobedili. Četvrti tim u grupi E je reprezentacija koju jako dobro poznajemo, jer je ona otvorila prethodni mundijal protiv reprezentacije Srbije, to je nacionalni tim Kostarike. Kada kažem da ih jako dobro poznajemo, zaista to mislim. Kostarika je bila irelevantna za CONCACAF fudbal sve do kraja 90. godina, dakle tim koji je bio u senci čak i Hondurasa i Salvadora i nekih karibskih reprezentacija, da ne pričamo o ovim velikim zemljama. Međutim, od kada su debitovali 1990. i načinili zaista majstralan potez dovođenjem Bore Milutinovića, koji je na razne načine podigao nivo svoje reprezentacije i odveo ih u drugu fazu, kada su prebacili Šveđane i Škote u Torinu i Dženovi i uspeli da na kraju sa Brazilom prođu dalje i da čak dobro igraju i u toj drugoj fazi turnira. Kostarikanci su neko na koga se mora računati. 2014. oni su se vratili onako sa treskom na svetsku scenu, tako što su u čuvenoj grupi sa 3 svetske šampiona uspeli da završe kao prvi ispred Urugvaja, koji je takođe prošao, ali i ispred Engleske i Italije, koje su Kostarikanci eliminisali. Tako da je Kostarika pokazala da je od ovih reprezentacija iz trećeg sveta, dakle van Evrope i Južne Amerike, daleko najneprijatnija za evropske timove, za zvučne evropske timove, jer je u više navrata uspevala da ih eliminiše. Međutim, ta reprezentacija Kostarike, koja je 2014. igrala sa uspehom i koja je 2018. sa manje uspeha nastupala na mundijalu u Rusiji, gde su završili poslednji u grupi, ali uspeli da skinu bod protiv selekcije Švajcarske, ali nisu pokazali baš mnogo ni protiv Brazila i posebno ne protiv Srbije, koja ih je potpuno ugušila, jeste manje više ova reprezentacija koju gledamo sada. Ako se gleda realni sastav kostarikanske reprezentacije, dakle ne ona kompletna 26-orka gde ima gomila talentovani klinaca iz domaće lige koji će možda nekada u budućnosti biti bitni faktori, već ako se gleda stvarno ko bi trebalo da se nađe na terenu, Kostarika je jedan od 2-3 najstarija tima na turniru. I od idealnih 11, čak 7 igrača je 30 plus i to obično i dobrano preko 30 godina i znamo ih sve, od Borgesa preko Vjeda, do Joela Campbella, do Jelcina Tahede i tako dalje. Dakle, sve fudbaleri koji su tu, čak i Brian Ruiz na spisku, koji doduše neće biti starter, ali moguće da se pojavi, dakle čovjek koji je vrlo blizu svoje 40. godine. Što se tiče ostatka tima, ostatak tima je iz domaćih šampionata, 4 igrača kluba Eredijano, od kojih jedan međuvremeno napustio ekipu krajem ovoga leta i preselio se u Englesku. U pitanju je levo krilo Joyson Bennett, momak sa dobrim fudbalskim pedigreom, jer mu je otac bio reprezentativac i stric mu je bio takođe na spisku reprezentacije Kostarike svojevremeno, ali radi se o momku koji je tek stigao u Englesku, igra u Championshipu za ekipu Sunderlanda i tek je počeo da dobija priliku, uspeo već da postigne 2 gola, ali generalno ulazi sa klupe, još uvek nije starter u tom timu. Dakle, to je nivo kostarikanske reprezentacije. Samo 3 igrača sa celog spiska do 26 su u pravim godinama, između 25 i 29, i to je kuriozitet. Dakle, sastav tima koji malo podsjeća na one ekipe iz Engleske lige 1 ili lige 2, dakle trećeg i četvrtog nivoa, gde imate one mlade talente koji će u nekom trenutku valjda buknuti i veterane čiji je prime prošao pa zarađuju još uvek novac igrajući tu u trećem i četvrtom nivou fudbala. Dakle, Kostarika na ovom turniru ne deluje kao da je tim koji može da mnogo učini, po starostnoj strukturi mnogo podsjećaju na Panamu sa prošlog prvenstva, mada su po kvalitetu sasvim sigurno iznad nje. Panama je tada imala jedan dobar konkakav tim, ali ne više od toga. Kostarika ipak ima igrače koji su igrali u mnogo ozbiljnim ligama u Evropi, neki u Premier ligi i u La ligi, tako da ne treba očekivati da budu toliko Nemački u krajnjoj liniji imaju mnogo iskustva, igrali su većinom dva prethodna svetska prvenstva, ali opet nije to taj nivo kvaliteta koji se očekuje kada se kaže imate svakako najmoćnije centroameričke selekcije i selekcije koja je po uspesima na turnirima tu negde sa Amerikancima, dakle odmah iza Meksika u kompletnoj Severnoj Americi. Glavni koncept u njihovom build-upu su duge lopte preko Keylora Navasa, sasvim sigurno prve zvezde reprezentacije i dalje i igrača na koga godine najmanje utiču s obzirom na poziciju na kojoj igra. Navas je jako dobar u tim pasovima koji idu direktno ka napadačima, Kostarika tako jako brzo dolazi na domak protivničke trećine ili čak ulazi u nju. Ako to se ne dešava, ako Navas odigrava kraće pasove do svojih štopera, sledeća akcija je dijagonalni pas, najčešće na kontrabeka, gde pokušavaju da kroz dribling odmah krenu i generalno Kostarikanci na bokovima, na bekovima i krilima imaju igrače koji su vrlo orni za dribling i po tome su jedna od najekstremnijih reprezentacija na ovom turniru. Možda i najjače njihovo oružje u napadu je jako dobro razumevanje tandema Joel Campbell i Contreras koji odlično otvaraju prostore jedan drugom, odlično ostavljaju loptu jedan drugom i mogli bi da budu neprijatni, pogotovo kada se budu našli sa ovim kvalitativno slabijom španskom ili sporijom nemačkom odbranom, moglo bi da bude malo problema i Kostarika bi mogla da stigne do gola i protiv tih timova, što pogotovo protiv Španaca možda bude nezgodno. Španija nije tim koji postiže generalno mnogo golova. Kada stignu u napadačku trećinu, Kostarikanci generalno imaju velike probleme da dođu do 16 terca, zato pošto su racionalan tim i ne voli da troše da ispucava lopte na besmislene šuteve, oni ne šutiraju mnogo, ali ti šutevi uglavnom nisu iz dobrih pozicija, dakle, šutiraju u najboljem slučaju iz osrednjih pozicija, što nije dobro. Međutim, Kostarika je tim koji, za razliku od većine svojih komšija, južno od Meksika, pa čak i Meksika, jako dobro funkcioniše u prekidima, to je antropološki objašnjivo, imaju neuporedivo više stanovništva od praktično svih osim Paname i uspevaju da zahvaljujući tome ostvaruju golove, imaju igrače koji umeju da daju gol iz slobodnog udarca, imaju sjajne skakače i u odbrani, često i u napadu i to može da bude način na koji bi oni mogli da dođu do pogotka. Što se tiče odbrane, Tikosi su tim koji je prepoznatljiv po ogromnom PPDA-u, dakle puštaju protivniku mnogo pasova nego što bilo šta probaju da mu urade, povlače se vrlo brzo u niski blok i tamo igraju striktnu 4-4-2 zonu gde par centralnih veznih igrača iskače na protivnika non stop, gde napadači pokušavaju da usmeravaju igru ka boku, a odbrana se drži vrlo striktno na svojim pozicijama i čuva svoje položaje. Golman jeste zvezda tima i to čini odbranu neuporedivo boljim timom nego što je napad. Kostarika generalno igra na mali broj golova u CONCACAF-u i s te strane mislim da im reprezentacija kakva je Španija dosta odgovara, kada već moraju da biraju neku vrstu otrova u vidu neke od elitnih reprezentacija. Vidjet ćemo kako će se sa Nemcima snaći. Sve o svemu, ti koji si mogu da izazovu problem u ovoj grupi, pogotovo kada je u pitanju gol razlika, jer takvom timu Nemačka može da da dosta više golova nego Španija i ukoliko bi se onda meč između Nemačke i Španije završio nerešeno, to bi Nemcima dalo veliku prednost u gol razlici i stvorilo im priliku da budu pobednici grupe. Teško je zamisliti da ovakav tim Kostarike može da prođe dalje u grupi kakva je ova, sa dobrim Japancima i sa dva elitna tima. Sada smo u grupi H, koja takođe kao i grupa E, kao i grupa D ima dva tima koje su upadljivo jače od svojih konkurenata. Prvi od njih, dvostruki šampion sveta, prvi šampion sveta, ekipa Urugvaja. Urugvaj je ekipa koja se nalazi, čini se u ovom trenutku, u jako čudnom položaju gde je jako malo njihovih fudbalera u prajmu, ali osim ove generacije koja je na izlasku, ali i dalje prisutna, pojavila se i zaista jako dobra nova generacija i vidjet ćemo kako će se sve to uklopiti, ali ono što jeste sigurno, dakle imaju i mladost i iskustvo i talenat i mnogo igrača koji igraju za velike klubove. Luis Suarez, Cavani, Godin, Muslera su i dalje tu momci koji su još tamo od 2010. bili polufinalisti Mundijala, novu generaciju predvode igrači kao što su Bentancur, Valverde, Araujo, Jimenez je tu negde na pola, on ima 27 godina i to već govori o tome da je Urugvaj pomeren ka onoj iskusnoj strani priče. tiče, praktično osim Fakunda Pelistrija nećemo imati nekog tinejdžera koji će ikako uticati na reprezentaciju u ovom trenutku, ali čini se da su oni spremni da budu u primu na onom sledećem svetskom prvenstvu koje će se igrati u njihovoj hemisferi, a vidjet ćemo da li je to i neka najava da će biti u baš onako naletu za 2030. kada svi razumni ljudi na svetu očekuju da će im biti dodeljena organizacija turnira, bar deo organizacije turnira, s obzirom da je to 100-godišnjica svetskih prvenstava. Ono što je novost i to onako dramatična novost u urugvajskom fudbalu jeste što je ovo prvi put posle još 2002. godine, a tek drugi put od 86. da Urugvaj dolazi na svetsko prvenstvo, a da na klupi neće sedeti Oskar Tavares. Tavares je otišao konačno sredinom grupe, s obzirom na to da su Urugvajci se mučili na početku, da su bili daleko iza vodeće trojke Brazil, Argentina, Ekvador i da im je trebalo neko vreme da uhvate priključak i na kraju da se plasiraju kao treći plasirani, preskočili su Ekvador i odu na Mundial. Tavares se je promenio Diego Alonso i ono što će biti jako interesantno videti to je kako će Alonso taktički pristupiti ovom turniru. On je, od kada je došao na mesto selektora, non stop menjao formacije, eksperimentisao sa raznim stvarima, ali utisak da ćemo teško gledati Urugvaj u kome neće biti dvojica startnih napadača. Dakle, 4-4-2 deluje kao jedan vrlo razuman sistem za ovakvu generaciju Urugvaja iz prostog razloga što kada imate i dalje na terenu igrače kao što su Luis Suarez i Edi Cavani, a dobili ste jednog Darvina Nunjesa, teško je zamisliti da će dvojica od njih trojice, ako su zdravi, sedeti na klupi u istom trenutku. Dakle, dobro je da se proba da se igra sa dvojicom. Naravno, za razliku od 2018. kada je sve dok je Cavani bio zdrav, dakle do osmine finala, Urugvaj fantastično funkcionisao sa svojim briljantnim napadačkim tandemom. Obojice su po 4 godine starija, mnogo sklonija povredama i generalno će te povrede koje su sva četvorica od njihovih tih super iskusnih igrača, dakle i Muslera i Godini, ova dvojica napred, proživljavali u prethodnom periodu. Nijedan od njih nema baš kontinuitet igara. One će predstavljati problem i znatno će oslabiti reprezentaciju Urugvaja. I zbog toga svega morao da smisli neka nova rešenja Diego Alonso i pronašao ih je u vidu jedne vrlo rizične igre, ali igre koja potencijalno donosi velike benefite. Oni su reprezentacija koja se u odnosu na gotovo sve ostale elitne reprezentacije mnogo češće odlučuje na dribling nego na pas prilikom građenja napada i to je nešto što je generalno rizično, a jedan od formata njihovog driblinga jeste to što nakon što štoperi iznesu loptu tokom prve faze, u drugoj fazi loptu primaju krilni igrači koji su uvučeni u sredinu, dok bekovi igraju veoma visoko i zahvaljujući tome ti krilni igrači dolaze u poziciju koja je onako dosta nezgodna. Svi znamo da krila generalno gledaju da odlaze što bliže out liniji da bi se sreli sa što manjim brojem protivnika. Kada se uvuku, tu je veća gužva i veća mogućnost da u driblingu ostanu bez lopte i to je jedan od tih bitnih faktora rizika urugvajske igre. Ono što je ironično to je što kada se igra kontra, umesto onoga što bi mnoge druge reprezentacije preduzele, a to je rani dribling, a onda pas u prostor, Urugvajci u ranoj fazi igraju vrlo atraktivno serijom lepih pasova kojim otvaraju svoje najbolje dodavače tako da mogu da odigraju dobar pas u prostor i da napadnu protivnika u kontri. Kada imate jednoga munjevitog igrača kao što je Darwin Nunez, to je vrlo poželjan način fudbala. Međutim, ti kratki pasovi u trenutku kada je veliki broj protivničkih igrača u vašoj trećini su takođe veoma rizična stvar i tu se Urugvaj igra vatrom sve vreme. Dakle, oni imaju veliki kvalitet, ali vrlo često rizikuju do velike mere da mogu da budu kažnjeni zahvaljujući sopstvenim odlukama. Kada se Urugvajci uvuku u srednji deo terena ili što se više približavaju protivničkom 16-tercu, to prave veću gužvu i zaista igraju sa velikim brojem fudbalera ispred protivničkog 16-terca. Najčešće ih je 8, jer dva napadača su tu stalno, uvek kada se po jednom krilu napada, ono drugo krilo takođe ulazi u 16-terac i onda se vrlo često dešava da sa jedne strane beka, sa druge bliže beke i krilo drže širinu, pri čemu krilo stoji na poziciji u half space-u, a dva centralna vezna stoje ispred 16-terci i takođe su veoma opasni kada na sredini terena imate igrače kao Bentancur, naravno da morate da vodite računa i o njemu, jer on je pokazao da je u stanju da sa distance postigne gol ili da se pridoda u posljednjem trenutku iz drugog plana, nadavao se golovu Spursima već tokom ove jeseni. Tako da Urugvaj nosi sa sobom pretnju velikog broja golova, potencijalnog zbog velikog broja igrača koji se nalaze u napadačkoj trećini i u 16-tercu i oko njega i toga protivnici moraju da se čuvaju. Kada je u pitanju odbrana, Urugvaj je tim koji generalno vrlo rano se spusti u 5-3-2, tako što se jedan od krilnih igrača spusti nazad u liniju sa svojim bekovima i štoperima, a onda se veoma skupe, čak i sa tom petočlanom ekipom ostavljaju dosta prostora po strani i onda kako se približavaju svom golu, još više se skupljaju i vrlo rado protivniku ostavljaju opciju za dodavanje na bok, odakle bi usledili centar šutevi s obzirom na to da njihova odbrana sa Godinom, sa Jimenezom i sa Muslerom retko ima problema sa skokom, s kim god da se sastanu, pogotovo u CONCACAF zoni. Zahvaljujući svemu tome i zahvaljujući tome što su jedan od elitnih timova kada je u pitanju napadački prekid, Urugvajci su ekipa koja bi mogla potencijalno da stigne daleko, njima žreb nije nenaklonjen ukoliko uspeju da nadmaše Portugal, odnosno ukoliko izbegnu Brazil, s obzirom na to da bi u sledećoj utakmici išli na selekciju Srbije ili Švajcarske, koje nisu top nivo, dakle jesu timovi koji jesu zaista dobri, ali ne baš onako vrhunski nivo kao mnogi drugi što će doći, ali onda u sledećoj fazi, već u četvrtfinalu bi im usledila jedna od onih ekipa iz grupe Nemačka, Španija, Belgija, Hrvatska, što je veoma nezgodno, pogotovo kada u kontinuitetu imate takve utakmice, i Urugvaj je još jedan od timova za koje gotovo možemo da garantujemo osminu finala, ali sve preko toga je veliki znak pitanja, pogotovo zbog godina mnogih od njihovih bitnih igrača. Ovo će biti jako naporan turnir, pogotovo za te starije fudbalere. Rotacija će biti neophodna, Urugvaj baš i nije briljantan kada je u pitanju rotacija za jednu naciju od 3 miliona stanovnika, dovoljno što već imaju tih 14-15 sjajnih igrača, bilo bi malo previše da imaju mnogo. U svakom slučaju, čini se da prvi put, valjda u novijoj istoriji, Urugvaj će najjači deo tima imati na sredini sa Valverdom i Bentancurom i bit će jako zabavno vidjeti kako će oni funkcionisati već od grupne faze. Tim koji će se sa Urugvajem verovatno boriti za prvo mesto u grupi i verovatno zajedno sa njim proći grupnu fazu jeste ekipa koju ekstremno dobro poznajemo, to je selekcija Portugala, tim koji je bio protivnik Srbije ne samo u ovoj, nego i u mnogim prethodnim grupama i naigrali su se izabranici Dragana Stojkovića i njegovih prethodnika sa ekipom koju je uglavnom vodio Fernando Santos u prethodnom periodu. Do 2004. Portugal je bio ekipa koja je dva puta bljesnula na svetskom 66. i evropskom 84. Igrali su polufinala, osvojili su svet načinom na koji su igrali na oba turnira, ali to je bilo apsolutno sve. Međutim, kada se Cristiano Ronaldo pojavio, dakle, cijela zlatna generacija portugalskog fudbala, oni momci koji su osvojili svetsko zlato krajem 80-ih i igrali cele 90-te, nikad nisu uspeli da ostvare neki ozbiljniji učinak. Četvrtfinala im je bilo maksimum na bilo kom turniru, ali onda se pojavio Cristiano Ronaldo, finale Eura na domaćem terenu i oni šokantni poraz od Grka, pa zatim polufinale svetskog, i Portugalci su generalno u sledećem periodu izgledali jako dobro, jako opasno, na gotovo svim turnirima su bili tim koji želite da izbjegnete, prolazili su grupe uglavnom bez većih problema i 2016. kruna svega toga je bio onaj pravi santošovski plasman na mesto šampiona Evrope kroz turnir na kojem su u 90 minuta dobili samo jednu utakmicu, gde su se strašno mučili sa slabašnim timovima u svojoj grupi, kakvi su Austrija, Mađarska i Island, ali su zato posle uspevali da eliminišu mnogo jače protivnike i da stignu do naslova prvaka sveta, pobedivši Francuze na gostujućem terenu u finalu bez svog najboljeg igrača koji se povredio u vrlo ranoj fazi utakmice. Dakle, sve je išlo protiv njih, ali su oni uspeli da podignu pehar. I to je najslavniji trenutak portugalskog fudbala. Usledilo je osvajanje Lige nacija u debitanskoj sezoni, dakle, Portugalci su bili u naponu. Međutim, ono što je problem je što Fernando Santos nije uspeo da isprati smenu generacija. Ta stara garda i dalje je tu, dobar deo vremena i dobar deo izbora pada na igrače iz generacije koja je prošla sve te godine. Cristiano Ronaldo i dalje starter, iako u klubovima svojim je onako dobrano na silaznoj putanji. I to u velikoj meri remeti razvoj te nove generacije koja je zaista spektakularna. Portugal ima neverovatnu produkciju dobrih igrača za zemlju od 10 miliona stanovnika, 11, i uspevaju da stvore ogroman broj talentovnih fudbalera, ali onda ti talentovni fudbaleri ne dobijaju priliku u nacionalnom timu i vidjet ćemo kako će se to sve rasporediti u ovoj sezoni. Ono što jeste činjenica to je da je pritisak na Santoša veliki, da je verovatno ovo njegov poslednji turnir, jer je bilo pitanje i posle 2020. to je 2021. da li će ostati na klupi, ali nije bilo dovoljno vremena, nije bio normalan dvogodišnji ciklus, već samo jedna godina, i generalno su odabrali da ga zadrže. On je uspeo da ekipu provede uz dosta sreće, imali su 2 utakmice kod kuće u baražu i njihov potencijalni glavni rival u baražu, Italija, sapleo se protiv Makedonije. Makedonci su ostvarili jedan vasijonski rezultat i bilo je teško očekivati da će 2 puta u 3 dana da se podignu, da naprave čudu, tako da je Portugal, uprkos tome što je dozvolio sebi da u meču protiv Srbije, gde im je bio dovoljan 1 bod, a i to nakon što su u Irskoj ispustili pobedu koja bi im obezbedila direktan mundijal i izbjegavanje baraža, eto, stigli su tu gde su stigli, tako da je Santoš i dalje na klopi. Ali, kao što rekoh, mnogi jedva čekaju da mu vide leđa zbog načina na koji igra njegova reprezentacija. Portugal je tim koji ima zaista neverovatnu količinu tehnički talentovanih fudbalera, koji sada već ide bukvalno od gola do samoga kraja. I gol je veoma važno mesto za novu portugalsku selekciju. Ulazak Dioga Košte, Portovog čuvara mreža, u tim je doneo mnogo zbog toga što je on elitni distributer lopte na bukvalno bilo koje razdaljini, može da doda loptu prvom do sebe, a može da pošalje pas od 70 metara direktno ka levom krilu, gde Ronaldo i Rafael Leao mogu da je prime i odmah vrše kombinacije, zbunjuju protivnike svojim kretnjama i vrlo brzo naprave šansu. Portugal je tim koji generalno voli da igra na kontranapad i kada im protivnik dozvoli da igraju na kontranapade, kao što je recimo Švajcarska uradila u Ligi nacija u junu, bude masakriran. Bilo je tada 4-0, a po šansama Portugalci je trebalo da dobiju taj meč sa 8-9-0, jer su bukvalno u svakom drugom napadu portugalski igrači izlazili 1-1 sa golmanom i pravo je čudo kako nisu zatrpali mrežu. Što se tiče generalnog načina na koji grade napad, kada to nisu te duge lopte, on uključuje pas do jednog od štopera i onda jedan od njih dvojice ili Ruben Neves pokušava da, zahvaljujući svom velikom dometu takođe pasa, da odigra loptu na levu stranu, opet ka tom krilu koje je opterećeno tom dvojicom sjajnih igrača. I Leao je u zaista fantastičnoj formi, Ronaldo je igrač koji jeste igrač vrlo visoke klase, obojice su u stanju da prime loptu posle dugog pasa. Na drugoj strani je druga vrsta opterećenja, jer Portugal najčešće na vrlo malom prostoru ima igrače kakvi su Bruno, Bernardo Silva i Joao Cancelo, i protiv takve trojice majstora je jako teško organizovati odbranu i Portugal na toj strani generalno pokušava da kombinacijom kratkih pasova dolazi do prednosti i vrlo često u tome uspeva. Ako je pad Ronaldo u Unitedu ove sezone otežavajući faktor, onda je uspon Daloa u Unitedu faktor koji mnogo pomaže ekipi Portugala, iz prostog razloga što je ta sposobnost Cancela da igra na oba beka pruža im mogućnost da imaju 2 različita tipa beka u odnosu na ono što budu želeli, jer su 3 beka, Mendes i ova dvojica, zapravo 3 različita tipa beka i mogu da ih prilagođavaju onome što je potrebno za pojedinačne utakmice. Portugal je veoma opasan kada dođe u napadačku trećinu, 1-1 su sjajni, kroz seriju kratkih pasova su sjajni, sposobni su da šutiraju sa distance, bar 5 igrača imaju koji rutinski daju golove sa 20 metara, opasni su kada se lopte izbacuju na bok, zato što njihovi bekovi i Rafael Leao su fantastični u izvođenju centar šuteva, a u sredini i dalje imate Cristiano Ronaldo i još neku opciju, ali ono što je takođe veoma važno kada je u pitanju Portugal, suicid je pravi praviti faul protiv njih na 25 metara i manje, jer je zaista gužva ko će izvoditi faulove i tu možda može da napravi haos ova novija dinamika posle Ronaldovog intervjua, s obzirom na to da do sada, ili možda ne da napravi haos, možda da olakša posao Portugalu. Znamo i sami kako je Bruno reagovao na Ronalda, kao i svi ostali igrači Uniteda, na bukvalno izdaju koju je počinio, ali to bi onda možda moglo da znači da Bruno više neće prepuštati svom i dalje saigraču slobodne udarce, što je svakako mnogo bolja opcija s obzirom na efikasnost Ronalda, ali slobodnjaka u posljednjih 4-5 godina, jer je jedan od najgorih na svetu po korišćenju prekida, dočim nekoliko drugih igrača koji su na terenu su sasvim u stanju da tako nešto rade. Što se tiče defanzivne igre, Portugal je tim koji igra rigidno u srednjem bloku, dakle ne pokušavaju previše da dođu do lopte u napadačku delu, ne pokušavaju odmah da vam je oduzmu, ali postave se u 4-1-4-1, Ruben Neves igra tu ključnu ulogu veze između zadnje i prednje linije odbrane i taj sistem vrlo često frustrira one kvalitetnije ekipe koje su orijentisane na posjed i u takvim utakmicama Portugal traži šansu. Portugalci su gotovo viđeni da stignu do druge faze, a dalje zavisi u velikoj meri od rasporeda, već smo konstatovali da su grupe EFG i H nakrcane talentom i onda može da se desi da vas možda malo posluži sreća da imate lakšeg protivnika. Mnogi su pričali o tome da bi voleli gledaju Ronalda i Mesija u posljednjoj utakmici za titulu koja bi valjda dala im odgovor ko je najbolji fudbaler u istoriji, s obzirom da mislim da ni jedan ni drugi, ni najbolji fudbaler u istoriji, ne mislim da će jedan i drugi stići do tog finala, ali hajde, imamo pred sobom 29 dana fudbala, vidjet ćemo. Selekcija Gane veoma je čudan tim. Oni su došli na Mundial posle neočekivane pobede nad realno dosta jačom selekcijom Nigerije, nakon što su doživjeli potpuni debakl i krah na Afkonu, na Kupu afričkih nacija, i jako loše su igrali u ovoj godini. Rajevac je platio ceh tog neuspeha na kontinentalnom šampionatu, čovjek koji ih je odveo na jednu ruku od plasmana u istorijsko polufinale, prvo u istoriji afričkog fudbala, sećate se, a sada će imati priliku da se susretnu upravo sa svojim rivalima i upravo sa vinovnikom, odnosno sa čovekom koji je postavio ruku Luisom Suaresom još u grupnoj fazi. Biće to utakmica trećeg kola, prštaće sasvim sigurno. Ono što se dogodilo posle odlaska Rajevca jeste dolazak Ota Adoa, koji je preuzeo reprezentaciju i od tada je bilo zaista svega i svačega. Ado je kontinuirano rotirao sastav, kontinuirano rotirao formacije, čak 6 različitih formacija je minimum koristio u utakmicama koje su došle, ali ništa nije donosilo rezultat. Gana ima generalno jako loš skor u ovoj godini, sa samo 2 pobede u svim utakmicama koje su igrali ove godine, odigrali su dvocifren broj utakmica i skoro pa ništa ne funkcioniše. Jedan od razloga zašto je teško spakovati tim i zašto je teško i predvideti kako će Gana izgledati jeste njihova ekstremna politika. Od toga da je pristupio konceptu kao i Jurgen Klinsmann kada je otišao u Ameriku i krenuo je da masovno poziva reprezentativce koji imaju poreklo iz Gane. Naravno, sa svima njima je Nacionalna fudbalska federacija imala kontakt i ranije, ali sada su se svi pojavili manje više u, dobro ne baš svi, Callum Hudson-Odoi recimo nije, Jeffrey Schlupp nije pozvan na turnir, što je veliki znak pitanja nad selekcijom za ovaj šampionat, ali zato mnogi jesu, tako da ćemo gledati u selekciji Gane i Njakija Williamsa, koji će potencijalno negde u osmini finala već moći da se sastane, ne u osmini, izvinjam se, nego u četvrt finalu moći da se sastane sa svojim bratom koji nastupa za zemlju rođenja, za Španiju, a ne za zemlju porekla, za Ganu. Tu je i Tariq Lamptey, momak od koga se u jednom trenutku očekivalo da bi mogao da bude budućnost engleskog fudbala na desnom beku, ali se Englezi su imali toliko desnih bekova da biraju da zaista nije bio neki preteran problem da se odreknu Lamptija, ali ni njegov napredak u ekipi Brightona nije bio toliki, pogotovo u defanzivnoj fazi igre. I pred nama je zaista jedan tim koji je nakrcan talentom. Kada se pogledaju imena njihovih reprezentativaca, to zaista izgleda onako impresivno. U gotovo svim linijama imaju fantastične igrače, i to iz različitih generacija, heroje, braću Aju koji su još tada 2010. igrali i čiji otac, najveći igrač u istoriji Gane, verovatno imaju super talente kakve su Kamaldin Sulejmana i Mohamed Kudus, dva momka koja su iz Right to Dreama prešli u Nordsjælland i onda se preselili jedan u Ajax, jedan u Rennes, dakle u dva, što bi se reklo, upward mobile kluba u evropskom futbalu, ali i pre svega valjda i ključnog igrača ove generacije Partija, koji drži kompletnu igru reprezentacije Gane u svojim rukama, i defanzivno i ofanzivno, i s obzirom na dobru formu i njega i njegovog kluba u Premier ligi, Thomas Partey bi trebalo da bude taj oko koga se baziraju sve nade reprezentacije Gane. Gana ima mnogo fudbalera u Evropi, kao što rekoh, doveli su sada Lamtija, doveli su i Injakija Williamsa, koji će verovatno i biti starter kao napadač nacionalne selekcije, ali još uvek niko ne zna tačno kako će ta selekcija da se sklopi u jedan tim, jer nisu imali mnogo prilike da provedu zajedno vreme. Šta se dalje dešava kada lopta stigne u centralnu zonu, to je velika misterija u fudbalu Gane. Ono što se zna, to je da se Thomas Partey spušta nazad da pomogne u izgradnji napada, međutim ono što jeste veliki problem, to je što dva startna golmana reprezentacije Gane su se povredila u vrlo kratkom roku, i njihova treća opcija, Nurudin, golman Oipena u belgijskoj ligi, to golman koji vrlo retko čak sada dobija priliku, branio redovno prošle sezone, ali ne i ove, on nije toliko dobar u igri nogom, i to može značajno da utiče na ranu fazu napada protivnika, tako da će na Partiju biti još veća odgovornost da stigne do lopte. Ono što je izvesno, to je da Gana nema tendenciju da predugo drži loptu, nije to radila ni protiv jačih selekcija na afričkom kontinentu, sasvim sigurno neće raditi protiv ovih iz ostatka sveta, pogotovo ne protiv Urugvajaca ili Portugalaca, i mnogo toga će zavisiti od individualne inspiracije i trenutne forme igrača kada stignu na turnir. U odbrani Gana je ekipa koja se spušta brzo u 4-5-1 i nije preterano aktivna, pušta protivnika da drži loptu dosta dugo. Naravno, bilo bi i suludo igrati visoki pressing sa ekipom koja je neuigrana, gde se igrači jedva poznaju, tek su se upoznali pre nekoliko meseci, ali zato nazad vrlo dobro pokrivaju prostor, puštaju protivnika da ide bočno, jako lepo pokrivaju linije dodavanja po sredini. Jedan su od timova sa najvećim brojem presečenih lopti na mundijalu i jako dobro kontrolišu te dve linije, i to bi moglo da bude problem protiv ekipa koje su direktnija. Imaju tu sreću da u grupi praktično osim Koreje imaju dva vrlo direktna tima, Portugal i Urugvaj, i bit će jako interesantno videti na koji način će oni lomiti otpor protivnika. Ono što jeste činjenica, to je da je za Ganu u ovom sastavu možda malo prerano, da će trebati neko vreme da selekcija se sklopi, da možda na sledećem mundijalu i zapreti malo jače, s obzirom na sada već znatno povećanu količinu talenta koju ima. Priča o grupi H završavamo pričom o selekciji Republike Koreje. Baš kao i Japan, i Korejci su tim koji će u velikoj meri propatiti zbog toga što su stavljeni u grupu sa dva vrlo snažna tima, jer bi u nekoj lakšoj grupi, uglavnom u prve tri na spisku, verovatno bili vrlo legitimni kandidati da se plasiraju u osminu finala, dok će sa timovima kakvi su Portugal i Urugvaj, veoma iskusnim i veoma kvalitetnim u svim linijama, to biti neuporedivo teže. Korejska reprezentacija naravno vrti se u kompletu oko Son Heung-mina, jednog od igrača svetske klase, kakve retko dobiju reprezentacije na tom nivou. Son zaista igra briljantno, igrao je sjajno i u Nemačkoj tokom svih godina dok je igrao za Hamburg i Leverkusena. U Spursima je ostavio zaista dubok trag, i videli smo koliki je problem bio kada se dogodila njegova povreda i hitna operacija, i veliko je pitanje u kakvom stanju zapravo Son dolazi na ovaj turnir. Njegov tip povrede nije kao mišićne povrede nekih fudbalera koji su na kraju morali da odustanu, bilo kao Mané i Benzema ili neki manje prominentni igrači, ali definitivno jeste ograničavajući, s obzirom na to da se radi o operaciji tog dela oko oka. Ono što se svi nadaju svakako to je da će na 10. mundijalskom nastupu u nizu Koreje, što je zaista ekstremno impresivan podatak, oni uspeti da ostvare, ako ne učinak sa prethodnog azijskog turnira, kad su kao domaćini bili polufinalisti, to je da bar dođu do nekoga, do tog plasmana u drugu fazu, ali, kao što rekoh, to će biti jako, jako teško. Koreja ima kompaktniji tim nego na prethodnim svetskim prvenstvima. Paolo Bento je selektor koji jako dobro poznaje portugalsku reprezentaciju i to može da bude velika prednost, ali ono što jeste mana to je ta povreda Sona i činjenica da protiv sebe imaju dva zaista odlična tima. Korejci su ekipa koja voli posed lopte, veoma su strpljivi i veoma vole da traže pukotinu u protivničkoj odbrani, ali takođe su jako u stanju da igraju vrlo direktno. Oni su ekipa koja u ovoj grupi će verovatno protiv svih imati priliku da drži loptu preko 50%, jer niko drugi u grupi ne voli preterano posed, ali su ekipa koja je i na prethodnom turniru najbolje rezultate ostvarivala kada je napadala leđa protivnika i tu pobedu protiv Nemačke su ostvarili sa minimalnim posedom, jednostavno koristeći Nemačku vrlo lošu defanzivnu tranziciju na svetskom prvenstvu 2018. su Nemci valjda bili najgori tim na celom turniru što se toga tiče i ako neko proba tako da igre protiv Korejaca, neće se baš najbolje provesti. Njihov problem je u tome što u ovoj grupi nema niti jedne ekipe koja će im unapred doneti opciju da ih napadaju za leđa. U korejskoj reprezentaciji postoji popriličan disbalans između kvaliteta zadnjeg i prednjeg dela tima. U zadnjem delu tima postoji jedna zaista ozbiljna zvezda, u pitanju Min Jae King, koji odlično igra u ekipi Napolija i kao takav će sasvim sigurno biti lider odbrane i podsjeća će malo na one fudbalere koji su 2002. predvodili ekipu iz zadnje linije. Međutim, što se tiče napada, svi ostali najtalentovaniji igrači se nalaze tamo, uključujući i Sona, i treba očekivati da će Korejci probati da većim brojem golova savladavaju protivnike, a ne zadržavanjem na 1-0. Na samom startu napada Koreja vole da igra sa bekovima koji su jako visoko i široko postavljeni i igraju sa trapezom u kojem su dva holdera i dva štopera. Bitnu ulogu će imati i Hyung Min Song, koji će imati potpuno slobodnu rolu i spuštaće se po loptu vrlo često i bit će sasvim sigurno ključni igrač svoje reprezentacije u gotovo svakoj fazi, od build-upa do realizacije. U napadačkoj trećini Korejci napadaju sa velikim brojem igrača, vrlo često ubacuju po trojicu i četvoricu odmah u 16-terac i onda bombarduju kazani prostor i pokušavaju da tamo iz odbitaka dođu do prilike. Nekoliko njihovih igrača je karakteristično po tome što jako dobro iz prve reaguje u gužvi i uspeva da pošalje skrivene lopte ka protivničkom golu. Naravno, jako im je kontranapad omiljeno oružje, u zadnjoj liniji su uvek bar trojice igrača ne bili sprečavali protivničke kontranapade, s obzirom da bekovi idu visoko, uvek jedan od veznih igrača se spusti nazad i kao i tokom rane faze build-upa, kada imaju 4 igrača, ali ne u formaciji kvadrata, već najčešće u formaciji trougla 3-1, uspevaju da taj treći igrač pomože da se sačuva ekipa od kontranapada. Posao pokušavaju da odrade što pre, jedna su od ekipa sa najnižim PPDA-om na turniru i generalno uzimaju mnogo lopti protivniku u protivničkoj trećini. Ono što jeste logično to je što je to tako s obzirom na to da u odbrani nisu toliko jaki i posebno imaju problema sa branjenjem dalje stative, jer ni jedan ni drugi bek nisu prevashodno defanzivni igrači, već su mnogo bolji u ofanzivnoj fazi igre. Tako da od Korejaca treba očekivati te utakmice na veći broj golova. Imaće mnogo problema u grupi u kakvoj su s obzirom na protivnike, ali kao što rekoh, da su imali malo više sreće sa žrebom, mogli smo da ih gledamo i neko duže vreme na ovom turniru ovako. Najverovatnije da iz grupe D dalje idu selekcije Portugala i Urugvaja. Bilo je to sve za grupe E i H. Imaćemo priliku da u poslednjem delu, koji ćete vi gledati u utorak, vidite šta nas očekuje u grupama F i G, koje su sasvim sigurno najinteresantnije za ljubitelje fudbala sa ovih prostora, s obzirom na to da u njima igraju selekcije Hrvatske u grupi FI Srbije u grupi H, jedni i drugi imaju velike ambicije, Hrvati čak imaju i raspored koji je tako da ne bi trebalo da se suoče sa previše problema sa prolaskom dalje, a Srbija vrlo ambiciozno ulazi u takmičenje, tako da pretpostavljam da će biti veoma zabavno i u tom delu. Nadam se da vam se sviđa kako je krenuo već šampionat, iako, ovo pričam pre utakmice između Katara i Ekvadora, to definitivno nije meč koji biste izabrali za otvaranje turnira, ali šta je tu je, hajde da se snađemo pa pričat ćemo o tome kakvi su nam utisci sa samog terena na nekim drugim mestima.